zadnje godine 2023. 30.000 rođenih, 50.000 umrlih, negativan prirast 20.000. I to nije samo 2023. to je tako već nekoliko godina. Mi smatramo da su ovi negativni trendovi izuzetan, ozbiljan, nacionalni, strateški i gospodarski problem Hrvatske. I smatramo da se trebaju implementirati politike koje će promijeniti ove trendove. I zato danas stojimo tu ispred vas i želimo ovim doprinosom, ovim konkretnim mjerama doprinijeti demografskom oporavku Republike Hrvatske i jačanju pravnog okvira koji će pojačati usklađivanje profesionalnih, obiteljskih obveza života roditelja. I namjerno naglašavam da su konkretne mjere. Jer vlada isto tako poslala svoju strategiju demografske revitalizacije, osim što su kasnili 2,5 godine s njom, a imamo već minus skoro 90.000 ljudi, nema jedne jedine konkretne mjere. U njihovoj strategiji idućih 10 godina, za razliku od ovoga što ćete danas čuti, što će predstaviti Petra Mandić, koja je naš koordinator Savjeta za demografiju, i zastupnik Miletić, tu ćete čuti konkretne mjere. Vrlo konkretne mjere. Pogledajte njihovu strategiju. Sramota je da jedna vlada, jedne države, za strategiju 10 godina nije dala jednu jedinu konkretnu mjeru. Turudića, očekujete li da će premijer i dalje biti uz njega, premda je sudac Turudić baš bio njegov izbor za glavnog državnog odvjetnika? Pa ne, nemam ja glavu Andreja Plenkovića, pa neću niti procjenjivati šta je u njegovoj glavi, ali reći ću vam ono što ja mislim o cijelom tom slučaju. Dakle, vi u svojoj slobodi, vi kao osoba, svatko ovdje, može sam birat s kojim ljudima će biti kao. To je njegova sloboda. Vi u svojoj slobodi možete birati je li želite sa kriminalcima biti kao. Možete. I vi kad to birate, to je vaša sloboda. Ali u to trenutku kada birate sa kriminalcima i osuđenicima biti kao, da nemate pravo biti glavni državni odvjetnik. Jer onda ne uživate povjerenje građana. Kraj priče. S kim si takav si?